organizaciju prvo nepismeno natjecanje, a Višnja je vrlo iskusni vodič, članica nekoliko puta Hrvatske agilitarne reprezentacije, na svjetskoj sam diljem Europe. Fanja Lijeko je prvi put danas, ima uspješno savladava cijelu stazu. Nažalost, diskvalifikacija jer Fanja nije napravila neko. Ali bez obzira na to, Višnji Fanji vrlo veselo. I jedan veliki pljesak za iskusnu Višnju i mladog sam.